gdje se sad prometni ne da. Dobar, eto, sad možda uvijek pričati, snimaj, pogodaj. Te interventne boje. Jaka jebate, duša je... Domova zdravlja, gospodina Čaglja iz Knina, doktora Čaglja, doktora Pazarđenja iz Šibenika i gospođu Barešić iz Drniša. Vi znate da je Šibensko-kninska županija osnivač tri doma zdravlja koja su eto u planu za objedinjavanje, ali u ovom trenutku ti domovi zdravlja pružaju primarnu zdravstvenu zaštitu kućanstvo ove županije koji broji 96.500 bolnica, do bolnica i tako dalje, preuzi i redovito pacijente na nekakve standardne preglede koji nisu u mogućnosti sami to odraditi, tako da je jako važno da sigurnost i razina usluge bude onakva kakva i treba biti u 2022. godini. Dobro, s obzirom na današnji trend, znači rješavanja dijagnostike i kroz oblike ambulantnog liječenja i dnevnih bolnica, potrebitost hitnih interventnih liječenja u susjednim kliničkim bolnicama, centrima sa sanitetskim prijevozom postaje sve značajniji. Postojećim kapacitetima radimo godišnje čak u našem domu zdravlja do milijon kilometara godišnje, sa trendom porasta u svakoj sljedećem razdoblju. Te se ovom prigodom i zahvaljujemo na ovim vozilima u prvenstveno Šibensko-kninskoj županiji. Hvala. Dosta kvalitetan oblik suradnje Šibensko-kninskoj županije kao osnivača zdravstvenih ustanova i na ovaj način se može bitno poboljšati kvaliteta sad provođenja sanitetskog prijevoza, a istodobno će se osigurati i budući da ovo direktno plaća županija, ona decentralizirana sredstva koja bi inače koristili za ovu namjenu da se usmjere na neke druge prioritete koje su nam nužne. Pacijenta doma zdravlja Drniš, na svim potporama koje dobivamo od našeg osnivača Šibensko-kninske županije i naravno gospodina Župana. Kupovina dvaju vozila za naš odjel sanitetskog prijevoza prije svega za nas znači jamstvo za dodatnu sigurnost i udobnost ne samo pacijenata nego i naših djelatnika. Ono što bih željela istaći je da godišnje naša sanitetska vozila, kako je rekao gospodin župan, ukupno raspolažemo sad šest trenutno sanitetskih vozila, prevezemo približno 2000 pacijenata. U cijenu osnovaciju smo dvije bolnice i Zavoda za javno zdravstvo te dva, što je već i socijalne usluge, ali ima i djelomično zdravstvene, a to su dva doma za starije nemoćne. Ravnateljice, sad ja vama predam ovaj ključ, pa vi ćete to dalje proslijediti.